Ovdje je Mizio sa Mizio.com. Danas ću vam pokazati jednu od mojih omiljenih igrica za iPhone 4, odnosno za iPhone, koja se zove Stardunk. Stardunk se može naći na Appleovom storu i besplatna igrica. Poenta igrice je u stvari košarci, da što više ubacite koševa u roku od 2 minute koje imate. Možete igricu igrati online, znači možete igrati s drugim ljudima. Da ne puno priču, sad ću vam samo pokazati kako to radi. Kad upalite sve 4 ove, onda dobijete neki power up koji vam daje više poena. I to je Stardunk. Za sve reviewove igrica, recenzije, pomoć oko jailbreaka i unlocka, posjetite Mizio.com.